hip. Sve od sebe, sve sam dao, za 8 tjednima radio skice i nacrte kako, na koji dio daske treba sjest da bi se fino spustio dolje. Prestatno, sad sam uspio. A vruće, kako bi rekao vam za jesen, 9. mjesec. I dok vjetar nježno miluje slavonsku ravnicu, mi se skejtamo u Zagrebu, ajmo dalje! Ćao drugari, pokušavam napraviti, kako se kaže, manual. I ne ide mi, čovječe, ne ide mi, zamislim. Ride the bench. Skin and rock, ride and ride.